Poštovani gledatelji, dobro večer. Evo nas opet u Kušu. Profesor Stjepan Sraka je sa nama. To jako gordo zvuči. Bok. Dobar večer. Bok. Zabrao se reći pišta. Ne, pa čekam. Ne. Mi smo se danas spominjali, da, a ovo da. Pišta je s nama, ne? Da. Prisjetite se naših najpoznatijih emisija u serijalu Iz arhive VTV-a. Podsjećamo vas na važne i poznate u emisiji VIP. Kuš ili ti Kultura u špiglu donosi nam pregled gostiju i tema vezanih uz kulturu. Dok koktel sa svojim gostima domaćinima nudi obilje zabave. Sve to samo u programu VTV televizije. Daj mi reci, kaj ti se to lepo? Budemo u svakom slučaju, Kaj ti se to lepo dogodilo se neke strašno lepo, mislim. A dugo je trajalo? Dugo je trajalo. 7 godina i 2 mjeseca smo prolazili tu kalvariju u pronalaženju načina da si konačno nađemo životni, egzistencijalni prostor za budućnost škole i tako dalje, jer svi znaju već vrapci na krovu da je glazbena škola od 171 godinu postojanja uvijek imala problema sa svojim prostorom. Tako da se nakon 7 godina angažmana, dobronamjernih ljudi, iskrenih poštovatelja glazbe i glazbene škole, njihovim angažmanom osobnim, neću ih nabrajati, neću ni imenovati jer bi mogli nekog eventualno ispustiti, nije bilo u redu. Ali se dogodilo zapravo, ja vidim, čudo i mi smo u subotu 4. prosinca 1999. godine odlukom vlade dobili jednom darovnicom Palaču Erdedi u svoje vlasništvo i na taj način mislim da smo riješili život glazbene škole za sljedećih 500 godina. Daj Bog. To je neke najlepše kad se u Varaždinu moglo dogoditi? U svakom slučaju, takav je bio i tijek događanja. Dakle, sama svečanost je imala jednu dozu ozbiljnosti, jednu dozu veselja, oduševljenja svih nazočnih i prisutnih. I jednostavno mojoj sreći nema kraja. Kad planiraš da bude kompletna škola se preselila i počela raditi u Palači Erdedi? Moram reći ukratko da se radi o uređenju koje je možda složenije nego bilo koja druga zgrada koja se gradi na novo ili se uređuje. Jer s obzirom na to da se radi o spomeniku prve kategorije koje podliježe određenom nadzoru republičkih službi za zaštitu kulturne baštine, i to je spomenik, ponavljam, prve kategorije. Zgrada je rađena 1762. i podliježe jednom strogom nadzoru svakog zahvata, pa je najmanjeg, u smislu vraćanja u nekakvu moguću fazu autentičnosti. To poskupljuje stvar, to produljuje stvar vremenski, to na neki način i stvar čini složenijom nego bilo koji drugi zahvat možda u gradu ovaj čas. A nisi mi odgovorili. Nisam ti odgovorili da se radi o novcima, čovječe. Radi se o penizima, ne? Penizi su oni koji diktiraju tempo i preseljenje i tako dalje. Znači, no, da ne budemo tako pesimistički raspoloženi, nekako projektiranje i nekakvo preseljenje i nekakvo uređenje zgrade se događa u 4 faze. Prva faza na prostoru bivše kuglane bi trebala biti gotova za jedno mjesec, 2 otprilike, jel? Nakon ove ugodne vijesti, osim darovnice su još neki novci se pokazali. Bilo je to javno, službeno predano gospodinu doktoru Mlinariću, županu Varaždinske županije, koji nas isto tako kao institucija prate u svim tim događanjima, ne? Da bude stvar jasnija, mi imamo praktički 4 financijera, to su grad, županija, manjim dijelom jedni i drugi. Ministarstvo prosvjete i športa je ono koje ima tretman kapitalnog ulagača i naravno nezaobilazna kultura koja je do sad bila, mogu reći, najkorektnija u smislu, iako su bili manji iznosi, ali su bili kontinuirano dostavljeni. Pa, velim, te 4 faze koje su predviđene projektom bi mogle trajati, po mojoj procjeni, ako bude sve
teklo u smislu dotoka novaca možda još iđe da bi se kompletno onda preselili. Tu moram naravno spomenuti da su ova 4 dokumenta, dakle nije samo jedan dokument kojim se daje u vlasništvo kompletni kompleks Palače Erdedin, da je to još bilo prije 2 tjedna upitno dok se nije pojavio čovjek koji je došao od strane Ureda za imovinu Vlade Republike Hrvatske da preispita cijelu stvar glede mogućih nasljednika, dakle vlasnički odnosi od prije u gruntovnici, u katastru, sve su situacije snimljene i došlo se do jedne konstatacije da je to sve čisto i uredno, da se može takva jedna odluka donesti i ta odluka je donešena. Evo, to vam je ravnatelj jedne glazbene škole u Hrvatskoj koja je najstarija. Pa, među najstarijima, jel da? U svakom slučaju, ja tu moram spomenuti jednu stvar, mi baratamo s godinom 1171. godinom kao godinom starosti, odnosno osnivanja 1828. Međutim, je sam ministar Biškupić u prigodnom govoru, prilikom svečanog uručenja darovnice spomenuo jedan podatak koji stoji inače u Filićevoj knjizi, a to da je sustavno glazbeno obrazovanje počelo zapravo 1796. godine. Tako to stoji u Filićevoj knjizi. Vjerojatno za to postoji podloga jer citiram gradski magistrat koji je odvajao određenu količinu novaca da bi se mladež i zainteresirani građani podučavali u glazbenim vještinama. I na kraju drugog tisućljeća baš naš Pišta, večerašnji gost, ima tu sreću da je ravnatelj koji je dobio čitabu da dobiva jedan takav reprezentativni prostor u gradu za potrebe škole. – 1999. posljednja godina u ovom tisućljeću doista se primiče svom kraju. Uz sve ljepote i nevolje koje nam je donijela, jedna od dragocjenih konstanti bilo je uvijek moguće druženje s knjigom, zahvaljujući staroj, ali suvremenoj gradskoj knjižnici čitaonici Metelo Žegović. 9.500 korisnika samo je ove godine posudilo 200.000 knjiga, služilo se redovito studijskom čitaonicom i čitaonicom novina i časopisa. 2 puta mjesečno predstavljeno je pisano stvaralaštvo i ostala kulturna djelatnost kroz nova izdanja i književne večeri. No, još nas nekoliko koraka dijeli od 2000. prepune novih planova i očekivanja. Kako će Varaždinski hram pisane riječi ući u 21. stoljeće? U 2000. godini mi ćemo nastaviti sve ove aktivnosti koje su važile i u 1999. godini, ali pod geslom Gradska knjižnica 21. stoljeća. A to proizlazi iz visokog stupnja informatizacije naše ustanove koja je među vodećima u Hrvatskoj. Kraju se primiče digitalizacija kataloških zapisa te dogradnja postojećeg informatičkog sustava s takozvanim hrvatskim full tekstom za najznačajnije knjige o Varaždinu. To su sve zahtjevi koji će još olakšati da se knjižnica može koristiti preko vlastitog računala od kuće i od 1. siječnja stupa na snagu i naš novi pravilnik po kojem se knjige i druga građa za studijski rad, za učenje mogu rezervirati putem telefona ili preko elektronske pošte. Isto će se tako u sljedećoj godini privesti kraju program signalizacije, koja će korisnicima omogućiti lakše snalaženje u knjižnoj riznici. U Varaždinskoj se knjižnici nadaju da će i dalje pristizati sredstva Ministarstva kulture za nabavku knjiga. Nabava knjiga je promptna i sada ona iznosi oko 7.000 svezaka godišnje. S time možemo zaista pokriti cjelokupnu izdavačku produkciju u Hrvatskoj i posebno kad se radi o najtraženijim uspješnicama, bestsellerima, oni se otkupljuju u većem broju primjeraka, tako da svaki naš korisnik može brzo doći na red. Cijene upisnina, odnosno članarina, na sreću ostaju iste. 60 kuna za učenike i studente te 100 kuna za zaposlene. S obzirom na to da je udoban prostor u zgradi HNK već odavno premalen za odgovarajući smještaj bogatog knjižnog fonda, preostaje nam da poželimo svojoj knjižnici da dobije pod bor novi prostor.
Za sada ništa službeno, ne mogu o tome reći, ali mi je drago kad čujem da u gradskom poglavarstvu ta problematika se spominje i ako bude došlo do povrata zgrade u Cesarčevoj ulici 10, ja se nadam da će grad za to imati i adekvatno rješenje. Bilo bi to zasluženo ostvarenje novogodišnje želje, bolje reći potrebe. No, ali nije vam Pišta od uvijek bio ravnatelj. Pišta, daj se zmisli malo, ima jedna lepa priča. To Pišta nije samo zbog Stjepana. Da, mislim ako idemo malo, da. Vrijeme dozvoljava. Ti si se malo rodil, pa si se malo školoval, pa si se malo... Da, mama je Mađarica, rođena Mađarica iz Zalegesega, inače mnogo vrijeme poznati grad. Zalegesegu te svi poznaju. Ja kad sam god bil tam, uvijek su rekli Pišta bači. Otac je Slovenac, ja sam rođen slučajno u Lendavi od 1947. Dakle, došao sam u Benkici, sam donešen u Miličku ulicu, ne? Znaš mađarski? Nažalost, sve manje. Malo sam zapustio tu stvar, a mogu ti reći zašto. Da. Jer smo do 6. godine života svi u kući govorili mađarski i onda je došao upis u 1. razred. I došli je naravno apel od učiteljice gospođe Slave Rauš, moje prve učiteljice iz druge osnovne škole, koja je jednostavno apelirala na mamu i tatu i nas sve skupa da bi imali problema sa hrvatskim jezikom, ne, jer smo samo mađarski govorili, ne. I onda su moji, nažalost, to doslovce shvatili, tako da smo mi, barem ja, zapustio taj jezik. No, u zadnje vrijeme, s obzirom na određene kontakte sa kulturnim djelatnicima iz Mađarske, dakle Zalegesega, Letenja, Budimpešte, jednostavno osjećam potrebu da si obnovim taj jezik. Aktivirali si se. Ostalo je to u uhu malo tako da je jezik teško zaboraviti, mislim. Kaj si od srednje školica završio? Pa, srednje škole sam završio muzičku školu, ondašnju, današnju glazbenu, onda sam se upisao na akademiju i sve skupa od 1971. godine sam na glazbenoj školi u Varaždinu kao učitelj. Ako slobodno velim, možda bi bilo interesantno, iako je vjerojatno poruka emisije i današnje stanje u kulturi i tako dalje, se malo vratiti u moje vrijeme dok sam se upisao u glazbenu školu, dakle to je bilo, samo da se skoncentriram, mislim da je to bilo 1959. godine, dakle u srednju glazbenu školu. Ja bih, ako dozvoliš, napravio malo jednu komparaciju baš života, glazbenog života grada. Govorim o životu koji se svaki dan događao, koji je sve više ljudi trebalo, koji je sve više ljudi pratilo, a mislim da ih i danas manje nema. Pa čisto radi reda veličine, u ono vrijeme smo imali kazalište, operetu, simfonijski orkestar za sebe, muzičku školu koja danas postoji na svu sreću. Imali smo profi orkestar vojne limene glazbe, pa smo imali željezničare, pa smo imali Varteksovu limenu glazbu, dakle 5-6 limenih glazbi. I mogu ti reći da nije bilo gužve, da su svi imali mjesta pod suncem i sve smo ih manje više trebali. Onda bi se dotaknuo malo i stvari koje se tiče ovak zabavnijeg dijela života, opet vezano za glazbu, da su lokali poput Gradske kavane imali živu glazbu, pa onda Gradske restauracije u kojoj je moj tata 9 godina svirao sa svojim bendom, jel? Onda je bila glazba u Istri, naravno i glazba u Janjetu, ne? Za razliku od današnjih, čak mislim da ni toliko džuboksa nema više, koliko je bilo onda živih muzičara, odnosno živih glazbi, kako se to bi moglo nazvati. Tako da, malo uspoređujući ono stanje kad sam ja imao prvi kontakt sa glazbom, me jednostavno nekakva nostalgija vuče za tim vremenima, iako sam krenuo istim putem i javio zapravo da se još 100 put rodim, opet bio muzičar. Zašto? Zato što mislim da je to najljepše zanimanje na svijetu, da je najpoštenije zanimanje na svijetu i da jednostavno s
tom glazbom i s tom djelatnošću činiš ljudima dobro. Čuj, ali meni se čini da ipak ovih zadnjih godina, znaš, kad živiš neko vrijeme intenzivno i sa iskustvom koje ti i ja imamo, ne, onda uvijek pronalaziš niz nedostataka. Lakše je bilo kad smo bili mladi, manje smo znali pa smo manje kritizirali, ne? Ali ovoga ipak se neke događa, ne? Vrti se... No, pardon, nisam ja mislio to reći u smislu kritizerstva ili nekakve kritike s negativnom konotacijom. Međutim, je činjenica da, ponavljam, Varaždin je grad koji, osim u govorima političara i ostalih izvjestitelja o glazbenom i kulturnom životu grada kao prvi atribut je grad glazbe, jel? Još uvijek postoji, velim, ponavljam, dio ljudi koji to treba i zato sam rekli da bi se opet tom glazbom bavili. Sad, ako mogu ukratko opisati svoj nekakav taj glazbeni put, ako dozvoljava vrijeme. Bilo bi korisno, da. Dakle, baveći se glazbom od učeničkih dana pa preko studentskih dana, poslije odslužene vojske sam se opet naravno vratio u Varaždin i u glazbenu školu, su se dogodile mnoge promjene. Na bolje, naravno. Na bolje, to moram odmah reći, jer ako se dotaknemo one prve teme, zašto tako velika zgrada treba glazbenoj školi? Kad sam se zaposlio, bilo je 19 zaposlenih ljudi, danas ih ja imam na print listi 68. Dakle, koliko je to profesora od tih 68? Od 68 su 62 profesora i 6 ljudi je tehničkog osoblja na čelu s menom kao tehničkim osobljem. Jer se zadnje vrijeme bavi više zidarijom nego školom. Hladni pogon smo to nekad zvali. Da, hladni pogon je nezaobilazan. I jednostavno se nameće pitanje, a ujedno i odgovor slušateljstvu, odnosno gledateljstvu. Bilo je mnogo upita. Zašto baš ta zgrada? Zašto vam treba toliko prostora? Ljudi su neupućeni u način rada, u tip nastave. 70% nastave u školi individualno. Dakle, jedan učitelj treba jednu sobu za jednog učenika i to je ono što iziskuje, recimo, veliki broj prostorija. Ne moraju one biti velike, raskošne kao što sad postoje u palači. Konkretno mi smo na prostoru Piše Kulane napravili sad blizu 600 kvadrata, ukupno 6 učionica novih koje su do kraja po mjeri čovjeka, učitelja i učenika, naravno, učenika i učitelja, ne gledajući na one standarde koji se tiču, recimo imaš slobodno 15 do 17 učenika u razredu za skupnu nastavu, u razredu imaš jednog dok radiš individualno s nekim, u taj razred stane i 3 i 4 učenika za potrebe komorne glazbe i tako dalje, ne? I to me posebno veseli da smo ispravili grešku mojih prethodnika koji su se malo igrali poznavatelja glazbe pa su u tom svojem slijepom crevu ili slijepoj ulici strahovito pogrešili. Čak mogu sad reći da sam u neku ruku zahvalan jer da nije bilo njihove katastrofalne greške u projektiranju i izgradnji one zgrade u kojoj smo se mi mučili de facto i još ćemo se 2 godine mučiti, barem jedan dio. Dakle, u 85. godine smo se preselili onaj famozni kuružnjak, kako sam ja to nazval, jer to ničem drugom niti ne koristi. Vjerojatno ne bi nikad došli do ove palače koja je stvarno najadekvatnija zgrada za naš sadržaj. Čuj, da tu temu oko nove zgrade i useljenja završimo jednim pozivom našeg gledateljstva. Malo prije smo razgovarali. Možda ipak neko doma čuva fotografiju bivšeg doma JNA ili palače Erdedi, na kojoj se vidi grb na portalu. Možda ipak neko ima neku staru fotografiju, da nam pomogne da rekonstruiramo i portal u cijelosti. Dobro, ja ću reći odmah svim mogućim potencijalnim dobronamjernicima koji bi nam mogli u tome pomoći da je jedina stvar koja je ostala do kraja nerazjašnjena upravo je nestanak, famozni nestanak tog grba koji je inače glavni ukras na portalu te naše zgrade, te palače i u silnoj potrazi za tim do danas nismo imali rezultata.
Evo, ja sam konkretno i gospodina Klema zamolio kao vrsnog poznavatelja povijesti grbova i portala i tako dalje. Bil je upućen apel preko medija, novina, radija i tako dalje, da se jave ljudi koji imaju eventualno u svojim zbirkama starih razglednica mogućnost da se dočepamo tog ovoga grba kako bi završili elaborat o povijesnim istraživanjima, o istraživanjima zaštitara kojima je neophodno stalo da se to maksimalno vrati u fazu autentičnosti. Nažalost, do dana današnjega nismo uspjeli to nabaviti, pa ja apeliram na gledateljstvo ukoliko neko posjeduje nekakvu staru fotografiju te zgrade u formi razglednice ili nekog drugog dokumenta, da bude ljubazan pa nam to javi. Mi smo to dapače u stanju i uz neku naknadu otkupiti ukoliko je to nekom tak strašno draga stvar. Dobro, ajde sad. Dobro, moram reći, zašto ne? Pa moguće, čujte, ako danas čovjek ponudi za izgubljenog pesa neke novce, meni je ovo daleko vrednija stvar. Da, pišta nudi za izgubljeni portal. Ne? Da, ne, grb, samo grb, ne samo portal, grb, jasno, da. A to je bilo skuplje da je portal, ne? Poznati varaždinski likovni umjetnik Željko Prsec početkom i prema mnogima najljepšeg mjeseca u godini u svojoj atelje galeriji postavio zanimljivu izložbu jednostavan naziva Na Božić u Varaždinu. Na izložbi je izložio 50-ak svojih radova nastalih ove godine i ranije, većinom vezani uz najveći kršćanski blagdan. Cijela galerija odiše duhom starina Varaždina povezanih s nezaobilaznim i prepoznatljivim anđelčićima. Ono što još više popunjava predbožićni ugođaj u galeriji je 10-ak vrsta izloženih čestitki te knjige i slikovnice ukrašeni već svjetski poznatim Prsecovim anđelima. Zanimljiva je priča kako je gospodin Prsec uopće počeo slikati anđele. Jednom i prigodom slikajući na papiru proizvodnje velike losinje iz Češke, u zrnatoj strukturi papira otkrio anđela, koji kao da je izvirao iz papira. Osjećaj kako ta za ostale ljude imaginarna bića treba materializirati da bi bili vidljivi svakom oku, vodio ga u nastajanju sada već brojnih slika. Za blagdan Svetog Nikole otvorena je izložba Željka Prseca u zagrebačkom hotelu Sheraton, na kojoj se predstavio s 12 radova za koje je već na otvaranju izložbe pokazan veliki interes. Ono što predstavlja novinu u radu ovog varaždinskog umjetnika su 2 kalendara za novu 2000. godinu, svaki sa 7 grafika. S obzirom na tu promjenu tisućljeća osjetio potrebu da obradim tu temu kalendara i mislim da to jednostavno se jedanput čovjeku može dogoditi da živi u toj mijeni tisućljeća i onda sam odlučio dati svoj na neki način doprinos toj temi. Pa sam odlučio posvetiti tu temu grafičkim mapama i to sa temama Varaždina u kojem živim i još jednog vrlo lijepog prostora Međimurja, našeg susjedstva. Svaki od njih sadrži 7 listova, to znači nije baš sve kao uobičajeno po 6 ili 12, nego 7 listova. Nazivi su malo kajkavizirani, recimo za veljaču je naziv Matija let razbija, za Božić Tiha noć ili Vidli budete Ježuša. Varaždinski se zove Pošiljanti glasa, s obzirom na ovu promjenu milenija, a međimurski se zove Ikarov let. Ukoliko još tragate za idealnim poklonom za voljenu osobu, anđelčići gospodina Prseca pravi su odabir. Uđite u njihov svijet u atelje galeriji u ulici Stjepana Vukovića i unesite dio njihove topline i vedrine u svoj dom. Sad opišti glazbeniku, muzičaru. Pa put je bio gotovo sličan ostalim glazbenicima.
Naravno, posut sa trnjim i zvijezdama, kako to bude u našoj profesiji, a vjerujem da ni u drugim profesijama nije baš bajka u smislu neke ljepote i kontinuiteta događanja. Bilo je gorkih trenutaka, bilo je jako Dobro, koji slavničkih. instrument si završio na akademiji? Pa, to je manje važno. Ja sam bio klarnetista, to moram naglasiti, jer nažalost nisam pipnut instrumenta zadnjih 7 godina. No, u svakom slučaju, klarnet je bil moja ljubav i to sam, kako bi se reklo, po domaćem, deral 4 do 6 sati svaki dan. Tu se još idući profesor... U kojem orkestru si prvo svirao? Prvo nisam svirao u nijakvom orkestru. Prvo nisam svirao. Dobro, Prvo sam se učil grife, note i kako to već ide. To je onaj prvi put dječjeg vrtića glazbenog, ne? Htio sam samo reći da sam taj instrument zavolio strahovito, zahvaljujući mojem pokojnom učitelju, to je bio gospodin Stjepan Grabar. U to vrijeme glazbena škola imala isključivo 5-6 vanjskih suradnika koji su bili bivši članovi orkestra, kazališnog orkestra, dakle ljudi vrlo verzirani, vrlo stručni, koliko su naravno mogli biti. Nije se postavljalo pitanje škole, ali glazbu moramo svi skupa doživjeti, barem sam ja tako doživio, kao jedan oblik zanata. Nevjerojatno, glazba ima dodirnih točaka sa sportom. U smislu treninga, u smislu samoodricanja, u smislu kondicije i kontinuiteta, što je najvažnije od svega, ne? Jer ako u subotu, nedelju nisi svirao tribure klarnet, ponjak si bil u knockdownu, kako bi se reklo. No, u svakom slučaju sam relativno lako svladal program srednje škole, vrlo uspješno. Prije roka sam diplomirao na akademiji, opet zbog svojih ambicija. I sjećam se ko danas, to se moram zahvaliti profesoru Zuberu, koji je u preporuci za dobivanje sobe u takozvanom muzičarskom domu, koji je opet vodila naša pokojna Varaždinka, gospođa Brknjač se zvala, bila je upraviteljica tog doma na jednom prekrasnom mjestu gore u Jurevskoj ulici, preko Putijevskog groblja i Bakarićeve vile, kako smo to onda zvali, pa smo se malo šalili. Malo više od Ruže Pospiš, ne? Da, malo više od Ruže Pospiš, ne? I kad je bila nestašica love, onda smo se šalili da idemo u Bakariću na večeru. Međutim, pravi obroci i spas za nas je bil kad je kraljica Engleska imala rođendan, pa je taj dan, odnosno 2 dana smo pomagali kao nekakvi konobari, ne znam, pomoćno osoblje. Ambasadi, ne? Da, jer je tam stanovali i taj engleski veleposlanik. Da. Da, klarnet kao moja, reklo bi se, životna ljubav, sam dosta dobro trpio i on mene. Bilo je uspjeha i padova, kao u svakom slučaju, kod muzičara i sportaša, čak možemo reći, opet se na to vraćam. No, htio sam spomenuti zapravo samo to da se u preporuci za dom morao potpisati i napisati 2 rečenice profesor Zuber, koji je možda malo pretenciozno, da me se krivo ne shvati, ipak napisao da sam ja Ruža Pospiš na klarinetu. Dakle, to je bil jedna injekcija, jedan dodatni motiv za moje ambicije da budem bolji student i relativno sam brzo svladal taj cijeli studij, diplomirao sam prije roka. Onda je nastalo onda si se vrnuo u Varaždin, ne? U Varaždin, pa smo iskali posla, pa nije bilo fair maknuti svojeg učitelja koji je bil već u mirovini, ali to je sad stvar koju su rješavali drugi. Na to se nije moglo utjecati. Pa smo onda odišli malo u Njemačku, pa smo se nekakav džeparac služili, malo sviranje, malo nekakvim poslovima na gradilištu, pa smo išli u vojsku, pa smo se vratili natrag i onda se ukazala potreba da se ja ipak zaposlim u toj školi. I tu moram reći, čisto opet radi komparacije s današnjom situacijom, da sam bio jedini sistematizirani učitelj na puhačkom odjelu ondašnje škole. Dakle, prvi, kako bi se reklo, nekakav diplomirani
klarnetista koji samo od toga živjela, ostalo su bili ljudi koji su malo krparili svoju penzijicu sa tim. Ali neću da mi se krivo shvati, to su bili sve vrijedni ljudi, Jan Vidović, Jan Topkin, Grabar, to su bili, Jan Marijan Ramuščak, recimo, je radil posel nastavnika flaute, strahovito uspješno, mislim. To su stvari koje su evidentne, to se nema kaj puno raspravljati, ne? Jer sad dolazimo do onog, kaj se je malo prije pital, oko toga kaj je to glazba. Glazba je prvenstveno zanat i papir sa 15 odličnih ili superlativa ili ocjena ti ne znači ništa dok nisi u stanju to kroz praksu dokazati. Ja? Navodim te cijelo vrijeme u mislima, ne, sad se ja trudim, kako ti je on dopevao do željezničara? I do orkestra. Ti si brz, čekaj malo. U vrijeme studija je opet... Kaj ti misliš da ova emisija 3 ure traje? Pa dobro. Reci, pokaži škare i ja budem prestal, mislim. Ne, idemo dalje, ajde. Uglavnom, ja sam malo ispomagal u to vrijeme, sam pomagal kao student pokojnom dirigentu Danielu Lesničaru, pa kasnije Ivanušcu. Vjerujem da ste im dobro došli, jer sam još neki kolege sa studija dopevao s ovom pod ruku, pa smo imali prve probe. Varaždinska crtačka tradicija uistinu se može pohvaliti brojnim i talentiranim crtačkim imenima, no među njima svakako treba izdvojiti snažnu crtačku osobitost pod imenom i prezimenom Mario Sokolić. Rođen 1977. prihvaća svu odgovornost i svo vrijeme ovog svijeta generacijski. Crta stripove, tatu motive, a u industrijskom dizajnu iskušao je sve postojeće forme. Isto tako bavi se izradom minijaturnih alternativnih svjetova. Stoga ni ne čudi što je pojava Marija Sokolića pravo osvježenje na domaćoj crtačkoj sceni. Strip je za mene art. Svaka stranica je recimo nova priča. Na novi način doživljavam svaku slikicu u njemu i tako. Izuzetno vladanje crtačkom tehnikom autoru omogućava da s lakoćom iskaže svoju likovnu preokupiranost. Drvo kao trajan motiv Sokolićevog opusa neprekidno se isprepliče kroz njegova djela, povezujući sve tri vremenske determinante. Prošlost, sadašnjost, budućnost. Negdje početkom 1992. sam počeo sa stripovima, sa ilustracijama također. Danas je recimo to puno razrađenije na više različitih puteva, kao recimo grana drveta ili tako nešto. Recimo drvo me tematski veže na prošlost kao i budućnost odmah, na neki način preko grana ili tako nešto. Kao novi putevi. Svojim djelima Mario Sokolić je potvrdio da je na našem području izniklo još jedno crtačko stabalce koje će uskoro svojom krošnjom prekriti i ona starija i deblja, jer širina njegove umjetničke univerzalnosti ne iscrpljuje se u svakodnevnom životu. Amaterima su mi neke htio reći. Da, prvi kontakt sa amaterizmom, takozvanim, vidim ja ponavljam tu riječ koju inače ne volim, jer sam poslije se osvjedočio da baš nema nekih bitnih razlika između amatera i profesionalaca, a reći ću poslije zašto. I bio zapravo u moje studentsko vrijeme kad su me zamolili da pomogne malo je vremena glazba željezničara šepala u tim takozvanim drvima, dakle u klarnetima i tako dalje. Pa sam se ja tome... Da, drva. To prvi put čujem, ali dobro. To je u našem... Nisam u fahu glazbenom, drvo i pleh, ne? Drvo, pleh i koža, ne? To su tri osnovne grupacije koje sačinjavaju polivenu glazbu, ne? I kroz to svoje nekakvo čvrgarenje, da se tako izrazim, sam jednostavno taj oblik izraza glazbenog isto zavolio. Dakle, nestale su moje predrasude od tome da to ne valja, ne?
I zahvaljujući tom Danielu Lehničaru koji je u to vrijeme vodio glazbu, inače on bio prije dirigent kazališnog orkestra, mislim, tako da nije radilo o čovjeku koji je samouk ili koji ima nekakve lijeve orijentacije u pristupu glazbenoj umjetnosti, pa makar to bilo limena glazba. Sam jednostavno taj oblik rada zavolio i kroz njegovo odustajanje, prerana smrt, pa onda nasljednika gospodina Ivanušca koji je isto nažalost umro, sam se tog posla prihvatio. Iz dva razloga. Prvo moram reći da sam već radio 4 godine na školi kao mladi učitelj, gdje sam shvatio da između škole i amatera te limene glazbe mora biti uski kontakt. Zašto? Varaždin je izgubio orkestar. Učenici koji su se upisali na drva, pleh i ostale instrumente nisu imali gdje zapravo imati nekakav grupni kontakt sa glazbom, a iskustvo jednog orkestra to ne možete naučiti niti u razredu, niti doma, niti u školi, jer u školi isto nije bilo orkestra, pa smo onda sve te mlade ljude skanalizirali da dobe jednu novu dimenziju u smislu prakse. I to je bil, mislim, jako dobar potez iz razloga toga što je to bil takav dodatni motiv za te mlade ljude da su oni jednostavno počeli hrliti tamo. Ne? Drugo, shvatio sam da ako ja ne budem taj orkestar vodil, da bi ipak bilo možda nekakvih raskorak u načinu obrazovanja i stjecanja prakse, pa sam se evo i zbog njih onda angažirao. I sad dolazi opet ono što se zove najljepša doba mojeg života, bavljenja glazbom, a to je vođenje glazbe željezničara. Jedan Kuki, Dado Weber, jedan Mikorn, jedan Joža Obadić, to su svi bili moji ljudi iz ulice, jedan Šiljo Peršir, koji su bili glazbeno, rekli bi se, na vudrine. Ne? Jer u vrijeme kad smo mi rasli, onda svi se bavili ili s glazbom ili sa sportom. Ne? Trećeg nije bilo. Ne? Nije bilo televizije, nije bilo ostalih nekakvih dodatnih stvari. I jednostavno taj kvart, ta Supilova ulica u kojoj smo zrasli, poslije Midičke ulice smo se preselili Supilovo, je imala jedan štih glazbenika, entuzijasta, da ne vidim manijaka, koji su stvarno sve živo dali za tu glazbu. I ovo je bila prilika da ih ja opet malo zanimiram, da ih okupim i to su oni objeručke prihvatili. No, moram reći da je bilo tu već kod ozbiljnih ljudi koji su imali svoje obitelji i trzavica u okviru. Puno ste putovali. Puno smo izbivali, pa se onda s posla odlazilo. Pa ste bili na čudnim mjestima, ne? Pa bili smo na kojekakvim mjestima, moram reći. No, bez krivih misli, prosim, lijepo, ne. Ja govorim, jedna ozbiljna emisija. Da, pa ja govorim samo o kulturi i o glazbenoj umjetnosti govorim, je. I mislim, ponavljam, to mi je jedno najljepše razdoblje mojeg života i bavljenja glazbom, kad si me pital moje bavljenje sa glazbom. Biti voditelj jednog orkestra ili ansambla, kojeg sam si ja na neki način iskreirao, fazonirao, oformio i dao mu određeni štih u smislu odabira materijala, opet vodeći računa o ukusu mojih kolega, prijatelja, muzičara, uspjeli smo za vrlo kratko vrijeme doći do jedne razine koja se, bez lažne skromnosti, mogla nazvati evropskom razinom muziciranja. I sad dolazimo do one riječi... Amater? Da. Dobro. Neću amater, još uvijek. Nećeš još uvijek? Još malo. Dobro. Daj mi hiti neke v kantu za smeće. U kantu za smeće da ti baci? Pa to je kraj emisije. Saubermacher. Pa to je kraj emisije. A do kad bi ti pričali? Do jutra? Hiti neke? Ja ti bom u kantu za smeće hitl jednu stvar koja se zove ispolitizirana kultura ili loša kultura u službi politike. Sve si rekao. Dobro, rekao sam tebi, razmisli malo o tome i... A svi su čuli, ne to kad ti meni govoriš. Dobro. Božica Pažur. Do Kamena, do Lapora, do Puščage. Strah. Strah. Kak bijetve kuruze ob pol dan.
do kocena zakocenil se. I ziblje za podrušku, na ljubekovine, karakovine, krčevine, čukulice, za četju, za podbelku, pri štublju. Po mojemi, tvojemi štublji kljuje strah. Večita prašina zazava na suncu, čez male riške. Strahe, ki se ranaju, osovljavaju i pijeju z nami do negda. I vragu led dodajaju ljuptice z blota, rupčeke skrpja. Igrame se, roge im kaže me, nikdar mladi, a furt mali. Po mojemi, tvojemi štublji kući strah. Ili se zvone zabeč pomeknule, tam i nazaj, sim i nazaj. Tić je opal busnu. Fruštuk. Fruštuk, fruštuka, fruštuku, fruštuka, fruštuku, fruštukom. To je stara varaždinska reč za zajutrak. Neki zato kažu i doručak, no međutim doručak i zajutrak nije isto. Zajutrak je prvi obrok ujutro, a doručak je ono što se jede kao južina, ono između zajutarka i objeda. Mi obični ljudi, mali ljudi, govorili smo fruštuk. A varaždinska gospoda, koja su isto tako govorila kajkavski, govorila su frištik. Zato je to malo bliže njemačkom frištik, jel? Pa su oni to, nekako je ljepše zvučalo kad su rekli frištik umjesto fruštuk. Kad bismo čuli nekoga da je rekao frištik, znali smo, taj je s gospodske familije. Od toga dolazi i glagol fruštukovati ili fruštukati. Zanimljivo je da smo mi poznavali jednu profesoricu njemačkog jezika, koja je sada nažalost već pokojna, koja je bila profesorica njemačkog jezika, a govorila je fruštukovati. Dakle, kad je govorila hrvatski, onda je govorila kajkavski, varaždinski. Tak je i glagolski pridjev trpni, od toga je nafruštukani ili nafruštukovani. Dakle, to je onaj koji se najeo, taj se je nafruštukoval, pa je onda bil nafruštukovani. Pa onda se pitalo, recimo, kaj je za fruštuk? Za fruštuk se mel belu kavu s žemlom. To je nekad bil ideal. I onda veli, fala, već smo fruštukovali. Idemo se oprostiti, gotovi smo. Gotovi smo. Je, vidiš. Više ne smijem niš reći. Smiješ reći, Čak sad hoću čuti o amaterima. Ne. Sad, ako nemamo više... A imaš još neke? Imam, naravno imam. Možemo se 15 dana o tome razgovarati, ali nešto moram reći kad sam već bil prozvan kaj baciti u Zabermarovu kantu. Nisam to rekao sa veseljem, to sam rekao sa određenom gorčinom. Najsvježiji primjer toga je jučerašnja svečanost proslave Dana grada. A dobro, sad dolazi u igru ona riječ amater, koju sam pokušao, zapravo koju sam htio objasniti kroz ovaj rad sa amaterskim ansamblom. Smo došli do jedne razine vrlo visoko profesionalne. To nije moja procjena, zato postoji masu priznanja, jedan Grand Prix u Parizu, jedna prva nagrada na FISA-iku u Norveškoj, u Hamaru i tako dalje, i interes Holanđana da se malo s nama povežu koji su prvaci svijeta u tome. Dakle, to je jedan oblik priznanja i tu se ta riječ amater jednostavno gubi. A ono što me strašno speklo, i moram reći, nismo do sad bili kao škola na usluzi u smislu servisa i davanja tih usluga, koncerata, prigodnih i tako dalje, vrlo seriozni, vrlo zadovoljavajući. Nije to moja osobna zasluga. Ja imam sreću da imam u školi jedno 70% mladih ljudi koji sami žele raditi, koji sami sviraju, koji imaju ambicije da njihova djeca budu najbolja, i to je rezultat jednog visokog nivoa na razini glazbenog školstva u Hrvatskoj. To opet procjene drugih.
jer to moram naglasiti, ne, jer 5 županija pokrivamo u svojem poslu, a konačni rezultati kroz natjecanja, kroz nagrade to potvrđuju. Ali to već, velim, i vrapci znaju na krovu, ne bi o tome govorili. Dakle, ono što me smeta kao ne ravnatelja glazbene škole, nego jednog građanina grada Varaždina, koji doživljava blagdan Svetog Nikole kao dan grada jednim prvim vrhunskim događajem u svakoj godini, je potpuno neadekvatni umjetnički program koji se dogodio jučer na toj svečanoj sjednici. Uz mnoge eminentne goste poput Reinera, poput, ne znam, gradonačelnika Šibenika i sličnih prijateljskih gradova, nismo dali ono po čemu se zovemo grad glazbe, baroka i cvijeća, kako to ide fraza, nego smo se spustili na jednu razinu koja je za moj pojam neoprostiva. Neoprostivo da se dogodi da pjevači amateri i pjevači profesionalci poput Sofije Cingul i naših mladih kolegi gitariste koji su svoj program izveli primjereno, nastupe još neki ljudi, pa čak mogu reći za Kerekeša da mu možda ne vjeruju u tom mjestu, iako u njemu imam najbolje mišljenje, ali mislim da njegov nastup i gospođe Marije, koja je moja prijateljica i strašno ju cijenim i pratim njezin razvoj i posao, možda nisu bili sretno uklopljeni u taj cijeli program. I jednostavno mislim da Dan Svetog Nikole zavređuje jedan puno ozbiljniji pristup u koncepciji programa koji mora na toj svečanosti paralelno sa svim razinama, visokim razinama koje smo jučer doživjeli u smislu dodjele nagrada i sličnih situacija, je trebalo malo poravnati. Ne dozvoliti da idemo u jednu razinu ne amaterizma, o čemu smo razgovarali, nego devalviranja glazbene umjetnosti. Hvala ti, evo ga, opet jedna tema o kojoj treba i razgovarati i razmišljati. Hvala i tebi, ja bi se s tobom spomenuli još 15 sati, mislim, vjerojatno to... Mi bomo se još i spominali 15 sati. Da, pa makar u kavani, nema veze. No. To je isto mjesto za ljude, ne? Ali pa ne budemo daviti ljude, ne pri televizorima. Ne budemo daviti ljude. Hvala ti puno. Hvala na pozivu emisiji. Ja te pozdravljam. A sami gledatelji neko cijene kakvog mi to dobrog ravnatelja naše glazbene škole Varaždina imamo. Hvala vam lepa. Vidimo se za 7 dana. Idemo prema Božiću, idemo prema Novoj godini. Tak bomo se malo išlihtali. Doviđenja, laku noć. Bog, doviđenja.